Dobar vam dan, dobrodošli u program Hrvatske televizije posvećen pohodu Benedikta XVI. Hrvatskoj. Dobar dan. Kao i tijekom jučerašnjeg dana i danas naše kamere i reporteri prate uživo sve događaje vezane uz ovaj posjet. Kao i sinoć, 25.000 mladih na središnjem Zagrebačkom trgu i jutros brojne obitelji na hipodromu. S jednakim oduševljenjem dočekuju Benedikta XVI. Na hipodromu se održava središnji događaj papina pohoda, nacionalni susret katoličkih obitelji. Zdrava obitelj temelj je svakoga društva. Kako je i zadnji papin posjet Ivana Pavla II. Našoj zemlji bio u znaku obitelji, znači li to da je obitelj sve više u krizi? Statistike govore da demografski izumiremo. Kakav vrijednostni orijentir u kaosu svakojakih ponuda donosi Benedikt XVI. Kako potaknuti obitelj na život? O tome razgovaramo s našim gostima idućih 40 minuta. A s nama su u studiju Ivo Đinić, profesor na KBF-u u Đakovu, inače povjerenik za pastoral obitelji Đakovačke nadbiskupije. Dobar vam dan. Dobar dan. Krešimir Miletić, predsjednik Hrvatskog bračnog i obiteljskog saveza. Dobar dan i vama. I Josip Grbac, profesor teologije u Rijeci. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Nešto prije našeg razgovora krećemo prema hipodromu. Tamo nas čeka Zrinka Turalija Kurtak. Zrinka, jel se čujemo? Kako je na hipodromu? Čujemo se. Dobar dan ili dobro jutro vama, poštovanim gledateljima i vašim gostima. Dobar dan. Kakva je situacija? Je li ima puno okupljenih obitelji? Evo, moram reći da se na hipodromu poneprije osjeća prava duhovna nekako energija, pravo ono zajedništvo blisko onom papinom geslu zajedno u Kristu. Što zapravo reći? 350 do 400 ljudi, kažu organizatori, okupilo se ovdje na hipodromu, a važno je reći da su mnogi od njih pristigli noćas ovdje i nekako uz pjesmu i molitvu ovdje proveli vrijeme i čekaju zapravo Svetog Oca koji treba stići za otprilike 20 minuta ovdje. Sveti Otac služit će misu na latinskom, dio propovjedi održati na hrvatskom, dio na talijanskom jeziku koji se smatra drugim službenim jezikom u Vatikanu. Biće naravno zanimljivo čuti njegove poruke ovdje s otvorene pozornice. Čula sam evo uvodu emisije, rekli ste zapravo, skrenuli ste pozornost na važnost obitelji, a upravo o tome ovdje će danas govoriti i Sveti Otac. Malo je možda poznato da je Hrvatska nedavno imala prvi susret hrvatskih katoličkih obitelji. S tim je upoznati Sveti Otac i odlučio je zapravo ovu misu posvetiti obiteljima kao glavnom izvoru, odnosno ishodištu svih moralnih, etičkih i životnih vrijednosti. Moram reći ovdje, evo i zbor se upjevavao od ranih jutarnjih sati, 500-tinjak pjevača iz svih zagrebačkih župa okupilo se ovdje, pratit će ih simfonijski orkestar Hrvatske vojske i jedino što sada mogu zapravo još reći to je da se s velikim nestrpljenjem očekuje Sveti Otac na hipodromu. Pozivam naravno sve vas da pratite uživo, dakle, izravni prijenos svete mise, a nakon mise ponovno ćemo se uključiti sa zanimljivim gostima. Hvala Zrinka za sada, vidimo se nešto kasnije. Evo, doista i impresivno mnoštvo na hipodromu. Doktore Đinić, mnogi su se pribojavali zapravo da se hipodrom neće moći napuniti. Ali evo, doista veliko mnoštvo obitelji je odazvalo se pozivu. Pa dobro, donekle su ta nekakva nagađanja možda bila potaknuta tim što Papa u zadnjih, evo koliko, 15-ak, odnosno nešto više godina, dolazi već četvrti puta, je li tako? Bez obzira na to što je ovo prvi posjet Pape Benedikta XVI. Hrvatskoj, znamo kakav je dojam, kakvu je poruku ostavljao Ivan Pavao II. Za sva tri pastoralna pohoda Hrvatskoj i znamo da su doista velike mase ljudi pohađali euharistijska slavlja i gdje god se on pojavio, tu su bili mladi, tu su bili odrasli vjernici. I on je imao, kako je više puta u vašim emisijama istaknuto, evo jučer, on je, Papa Ivan Pavao II. Je imao tu nekakvu karizmu da je osvajao i mlade i odrasle. Evo, u tom smislu su možda bila tako pomalo nagađanja hoće li sada biti toliki broj ljudi, jer je to evo već četvrti pohod. Međutim, i ovaj papa uopće sa svojim nastupima, sa svojim govorima kao doista papa koji je teolog, koji je intelektualac,
nije ni u jednom trenutku bilo nekakve velike sumnje da će to, recimo tako, potpuno zakazati, odnosno da se ljudi neće odazvati. Činjenica jeste da su, evo, mnogi župnici spominjali tijekom prijašnjih dana da ipak nekakav manji odaziv, odnosno pokazivali su određenu zabrinutost, hoće li ljudi dolaziti, jer, kažem, nisu se ljudi na vrijeme ni prijavljivali. Međutim, uvijek se iznova pokazivalo u zadnji čas se ljudi jednostavno odluče i dođe. Evo, hvala Bogu, čini mi se da ćemo danas imati lijepo vrijeme, tako da mislim da će to biti jedan veličanstveni događaj danas. Profesor Grbac, evo, jedan dan je iza nas, Papa je s nama. Kako ste doživjeli jučerašnje poruke? Pa ja mislim da je prvo njegov dolazak, mislim da je dogovor predsjednika Josipovića bio jedan izuzetno dobar govor jednog humaniste koji je ukratko i jasno izrekao neke osnovne probleme s kojima se ovdje susrećemo i još što je naglasio, po meni jako važno, a to je, i to u nekoliko navrata, kršćanske korijene Hrvatske kao zemlje, kao naroda, što mi često zaboravljamo. Drugi po meni važan događaj i njegov govor koji će sigurno ostati zapamćen, a to je njegov govor znanstvenoj, političkoj, gospodarskoj eliti u Hrvatskom narodnom kazalištu. Meni kao etičaru je izuzetno drago što je on tamo naglasio jednu temu koju također nedovoljno spominjemo, a to je problematika savjesti, oko čega se mi možemo svi ujediniti, i vjernici, i nevjernici, i katolici, i nekatolici, oko toga da neke vrijednosti nisu izvorno kršćanske, nego su vrijednosti prave, one fundamentalne, izvorno utemeljene u ljudskoj naravi. To uvijek ponovo naglašavamo. I koliko mi naglašavali da je tu osnovna funkcija i vjeronauka u školi i etike u školi, a to je učiti mlade, djecu, da su vrijednosti utemeljene u naravi ljudskoj, tako da nema smisla govoriti o nekim specifično kršćanskim vrijednostima itd. Evo, sad smo dobili potvrdu od poglavara Katoličke crkve da je to ono oko čega se možemo svi ujediniti. I mislim da je to jedna izuzetno važna poruka u ovaj čas, u ovo vrijeme. Vrijeme raznoraznih raslojavanja, ne samo po vjerskoj, nego i po nekoj drugoj osnovi. I vjerujem da je to jedna od najjačih točki jučerašnjeg dana. Savjest je kao i obitelj temelj našeg društva. Gospodine Miletić, evo, vi ste otac četvero djece. Jutro ste sa njima svjedočili na hipodromu. Kakvi su dojmovi? Upravo ste s hipodroma došli u naš studio. Pa ne, ovo je jedan predivan osjećaj bilo biti na hipodromu u zajedništu sa svim ovim obiteljima koje, evo, pokazuju da zapravo mi u Hrvatskoj, ono što sam ja i govorio ranije, imamo dvije Hrvatske. Jedna je ona u medijima koja pokušava dati sliku da su ljudi daleko od vjere, da su ljudi daleko od crkve, da su ljudi daleko... Nadam se da tu ne ubrajate i naš medij, HTV. Ovoga. Ali ono što ovi događaji pokazuju da, evo, Sveti Otac je jedan od, ja bih rekao, rijetkih, možda i jedini koji može ovako okupiti gdje god da dođe u svijetu, znači ovoliki broj obitelji. Na poseban način, evo, danas kada je obitelj u vrlo teškoj situaciji u Hrvatskoj, kada imamo situaciju da Hrvatska gotovo izumire, znači od 7 do 10 tisuća se manje rađa nego li što umire, imamo sve pokazatelje koji pokazuju da se, ne znam, dobna granica ulaska u brak, odlučivanja na prvo dijete i tako dalje, da se sve više povišava, da smo suočeni sa brojnim poteškoćama s kojima će se Hrvatska, a i cijela evropska civilizacija koja također izumire, suočiti, ako uzmemo mirovinski sustav i sve druge sustave koji počivaju i na ovome problemu. Znači, dolazak koji svakako ohrabruje, dolazak koji donosi onu pravu istinu o tome što je brak, što je obitelj, rekao bih čak i što je čovjek, jer je antropologija čovjeka danas dovedena u pitanje. Postoji jedna vrlo agresivna tendencija da se i kroz obrazovni sustav i kroz zakonodavstvo da se nametne jedan potpuno novi pogled na čovjeka, na brak, na obitelj i tako dalje, što u krajnjoj liniji zapravo je udarac i napad na čitavo društvo.
Tako da ovaj dolazak je u svakom slučaju ohrabrenje za hrvatske obitelji i ja bih rekao možda jedan pravi odgovor na ovu jednu medijsku kampanju koja se vodila unazad godinu dana, kojoj je cilj bio napasti katoličku crkvu, koja je bila dovesti u pitanje zapravo kredibilitet katoličke crkve, ponajprije i onoga vrha, znači od Svetog Oca, pape, pa sve do hrvatskih biskupa, svećenika i tako dalje, kroz isticanje brojnih takozvanih nekakvih skandala i tako dalje. Bili smo svjedoci evo brojnih tema koje su se otvarale, niti jedna nije bila pozitivna, a imamo evo crkvu koja stoji 2000 godina, koja je prisutna zapravo kao organizacija u svakom selu, u svakom gradu, znači nema rasprostranjenije organizacije o kojoj se tako zapravo negativno govorilo. Tako da je ovo jedna proslava, proslava života, proslava braka, proslava obitelji, proslava istine za Hrvatsku i Hrvatska je ovo zaslužila u svakom slučaju u ovome trenutku, ovakav jedan govor nade, govor istine, govor života koji je Sveti Otac doveo u sve ove razine, znači ne samo sada obiteljima, jučer mladima, a i evo kao što je profesor rekao, znači i ovoj intelektualnoj, kulturnoj, sportskoj, političkoj jednoj razini, na sve tri razine, znači dolazak istine u Hrvatsku. Evo noćas su brojne obitelji sudjelovale u programu na hipodromu, pa pogledamo sada prilog. Dragi mladi Hrvati, hrlim vas svi kao djecu. Nosim vas u srcu i ostavljam vam svoj blagoslov. Radujte se u Gospodinu uvijek. Njegova radost, radost istinske ljubavi, neka bude vaša snaga. Amen. Hvaljen Isus i Marija. Zbog ovih papinih riječi vrijedilo je doći iz najudaljenijih krajeva Hrvatske, pokisnuti na najjačem proljetnom pljusku, prenoćiti na betonskom podu. Zbog Krista ništa nije teško, poručuju tisuće mladih koji su s pjesmom i molitvom doslovno okupirali glavni grad. Došli smo iz Splita, baš nam je super, nije nam ništa kiša poremetila, je malo sada u zadnju, ali dobro smo se snašli. Pa dobro, dolazimo iz Dubrovnika. Jes, nam pokvarila planove i što smo ostali još i stvari, autobus i tako, a dobro smo se snašli, svi smo nabavili kabanice, nije nam zapravo nešto, i jednako smo se dobro zabavili, jednako smo dobro doživjeli papu i sve. Prvenstveni plan je bio da dođemo u dostojanstvu, dakle da provedemo ovo u jednom vjerskom duhu, ali navečer kada već ima malo slobodnog vremena, zašto ne malo zasvirati i zapjevati? 8000 mladih prenoćilo je na Velesajmu u vrećama za spavanje. Ništa im nije bilo teško izdržati. Mogli bi oni tako kažu i duže. Samo da su u blizini Svetoga Oca. Došli su iz svih naših biskupija, odnosno nadbiskupija, iz dijaspore, iz susjedne Bosne i Hercegovine, isto tako iz Vojvodine, jedna grupa iz Makedonije, iz susjedne Srbije i ljudi koji su se htjeli susresti sa papom na ovaj jednostavan način. Prema nekim procjenama na molitvenom bdjenju na trgu s papom družilo se preko 30000 mladih. Nakon divne molitvene atmosfere, teško je bilo napustiti trg nakon što je papa otišao. Svi su ostali pjevati i skandirati papino ime, kažu, moliti sa Svetim Ocem neopisiv je osjećaj. Pa evo, slavlje je lijepo, znači u zajedništvu se pjeva i u molitvi mladih ima dosta, lijepo je. Lijepo nam je, super nam je, došli smo iz Mostara. Naravno smo zadovoljni, sretan sam, došao sam iz Mostara ovdje u Hodočašće da bi, znači, prisustvovao ovom okupljanju, to mi je odlično. Molitveno bdjenje s mladima bilo je prema mnogima najdojmljiviji i najemotivniji dio dosadašnjeg boravka Svetog Oca u Hrvatskoj. Stoga vjernici s iščekivanjem očekuju početak mise na hipodromu, gdje će papa predvoditi svetu misu u povodu Nacionalnog dana hrvatskih katoličkih obitelji. Tamo su se počeli okupljati još tijekom noći. Sivi oblaci i kiša nisu se razišli, ali vjernici kao da nisu ni primjećivali loše vrijeme. Pa kad smo došli? Sestra je došla oko jedan, ali još nisu puštali, a mi smo došli onda negdje iza dva, ne znam. Nismo baš gledali. Pa je to velika čast da sam ovdje i nadam se biti što bliže papi. Pa da se malo produhovimo i da se svi zajedno tu skupimo i proslavimo dolazak pape u našu državu. U zoru je stigla i ova peteročlana obitelj s Malog Lošinja. Mi smo putovali, znači, do sada, evo sad smo stigli, spali su u autobusu i nadamo se da će izdržati.
Strogo osiguranje detaljno je pregledavalo vjernike na ulazu u hipodrom. Ljudi su strpljivi, dolaze, mi smo tu da im pomognemo. Ono što se ne smije unijeti, to moraju ostaviti i to je to. Prema nekim procjenama, na hipodromu će s papom moliti 400.000 ljudi. Evo, vidjeli smo kako je to bilo tijekom noći, večeri, odnosno jutra. Brojni mladi oduševili su se, profesore Grbac, jučer papom. Jesu li, je li to ona većina mladosti u Hrvatskoj? Naime, u medijima, ako ih malo analiziramo, stalno se govori negativno o mladima. Je li to dobar temelj? Imamo li, kao što je gospodin Mirić govorio, dvije Hrvatske nekako kod nas? Je li to dobar temelj za one zdrave obitelji, evo, o kojima će papa danas govoriti na hipodromu? Pa u tome sam ja vidio najpozitivniju točku tog susreta s mladima. To je, oni su ovdje vidjeli jednog čovjeka, vrhovnog poglavara Katoličke crkve, koji njima vjeruje, koji polazi od pretpostavke da su, vi ste dobri. Dakle, nema tu nekih a priori negativnih sudova i tako dalje. I sad taj mladi čovjek, možemo si zamisliti, dođe pred jednim čovjekom koga cijeli svijet poštuje i taj čovjek kaže ja u tebe vjerujem. Taj mladi dobiva mnogo toga, dobiva jedan optimizam, jedan volju za rast, pa vidi se iz njihovog ponašanja, iz razgovora, iz govora da su oni svi skupo oduševljeni. Dakle, nije to toliko pitanje neko, da li je taj papa komunikativan, očito ovaj nije kao onaj prvi, ali doživljavaju i ovoga papu kao nekoga koji njima pristupa s povjerenjem i s vjerom da oni žele dobro. Ja ne znam pred kojim, od kakvog, kojeg političara ili državnika oni to isto mogu čuti i to doživjeti. I to je ono što ih privlači. Tako da i nas možda je iznenadilo da je taka masa ih došla jučer na ovo bdjenje s papom i tu su postojale neke skepse, ali treba imati u vidu ono što mladi čovjek hoće. On ne želi neke uhodane šablone, on želi vidjeti tu čovjeka, vrhovni autoritet svjetski, koji prilazi njima i koji kaže mi računamo na vas. To su generacije, nemojmo zaboraviti, to su generacije koje su, većina njih nije se rodilo 90-ih godina u prijelazu na demokratski sustav, nisu dakle toliko opterećene prošlošću i vjerojatno i papa je očito s njima htio provesti jedno svojevrsno ono čišćenje sjećanja i oni su nosioci tog čišćenja sjećanja. Zato je glavna težište poruke njegove njima bilo da ove vrijednosti o kojima stalno govori, ove vrijednosti ili će oni biti njihovi nosioci i promicatelji ili nećemo uspjeti učiniti ništa. Oni i ovo danas na hipodromu, to bi trebalo biti dva stupa jednog preporoda Hrvatske i ja vjerujem da će se to dogoditi barem prema pokazateljima kako narod pristupa, s kakvim oduševljenjem dolazi i što očekuje. I ja mislim da su to, da je u tom smislu ovaj susret s papom, ovim papom, posebno povijesni. Profesore Đinić, radite u pastoralu. Možemo li govoriti o krizi obitelji u hrvatskom društvu, budući da nam papa ponovo dolazi na temu obitelji? Evo, Ivan Pavao II. Je bio također bila tema obitelji. Pa možemo svakako govoriti o krizi, s tim ako ja smijem biti osoban, ja sam više na onoj strani optimiste, znate, razlika između pesimiste i optimiste. Pesimista kaže užasna je situacija, optimista kaže moglo je biti i gore, je li tako? Pa evo, ja više zastupam tu stranu i dozvolite da malo argumentiram zašto to mislim. Prije svega, relevantna religijsko-sociološka istraživanja u Hrvatskoj zadnjih 15 godina pokazuju da ipak ustanova braka i obitelji visoko kotira među našim građanima kao nešto što je vrlo poželjno, dakle stabilan brak, stabilna obitelj. Drugo, činjenica isto tako, ta istraživanja pokazuju da otprilike još uvijek 90% djece se rađa unutar obitelji u Hrvatskoj. Treće, bez obzira što doista jeste to već vrlo znakovit broj, dakle da se svaki peti, šesti brak u Hrvatskoj danas rastavlja, dakle, još uvijek to nije, recimo tako, loše za razliku od drugih nekih evropskih zemalja gdje imate, ne znam, konkretno u nekim baltičkim zemljama, dok se 1000 brakova sklopi, preko 1000 se rastane. Hrvatska je negdje
recimo tako, još u relativno dobrom položaju. Što papa može učiniti? Koliko papa tu može pomoći? Koliko crkva može pomoći u tome? Čujte, crkva i ovaj papa zapravo nastavlja kontinuitet ono što je radio i njegov prethodnik, što je zapravo naglasio i drugi Vatikanski sabor. Gledajte, kad vi pogledate sve intervente, sve crkvene dokumente u zadnjih 50 godina, ja mislim da onda to doista možemo nazvati zlatnim razdobljem kada se radi o očitovanju crkve za dobro braka i obitelji. Počeši, kažemo, od drugog Vatikanskog sabora, pa evo sve do preko Ivana Pavla II. I njegovih nekoliko i pobudnica, temeljna familiaris consortio, pa evo sve do Benedikta XVI. Koji u svojoj prvoj enciklici Deus Caritas Est stalno u svojim govorima, nastupima govori o dobru braka i obitelji, o važnosti braka i obitelji za dobro crkve, za dobro jednoga društva, ali isto tako i naša, pazite, i naša biskupska konferencija, pojedini biskupi su zadnje vrijeme izdali nekoliko doista kvalitetnih dokumenata, sjećamo se 2002. godine, pardon, potaknuti upravo pozivom pape Ivana Pavla II. U obiteljskoj zajednici, odnosno njegovoj pobudnici, obiteljska zajednica, da se izda jedan direktori za obiteljski pastoral crkve u Hrvatskoj, to je naša biskupska konferencija učinila. Ja mislim da crkva doista jeste u kontinuitetu te svoje zaštite i tog svog promicanja dobra braka i obitelji, naglašavanja važnosti te ustanove za kažem, i kako i za crkvu, tako i za društvo. E sada, što se tiče samih pastoralnih ostvarenja svih tih smjernica, recimo, da. No, mi iz druge strane, crkveno društvo, dobre zakone. Ali pitanje koliko se to sve provodi negdje dolje na terenu? Je. To je temeljni problem, razumijete, još od drugog Vatikanskog. Koliko doista je drugi Vatikanski zaživio, recimo tako, u bazi. E sad, što se tiče direktorija, ja mislim da dosta toga se ostvarilo. Dosta toga se pokušava. Uzmite samo pitanje, ja mislim da je crkva jedina praktički koja kroz ovakve predbračne susrete pokušava, evo, mlade pripremiti na sam brak i obitelj kao jednu stvarnost koja traje cijeli život. Zatim, tu su ustanovljeni su različite strukture za pastoral obitelji, pojedine biskupije, svaka skoro ima, ja mislim da svaka ima svoj ured za pastoral obitelji, ljude koji se pokušavaju tim baviti i malo više animirati sve svećenike, pastoralne djelatnike, da doista aktivno rade i da postave pastoral braka i obitelji kao prioritet nove evangelizacije, kako je to i kardinal Bozanić u predgovoru u tom dokumentu napisao. I ono što bismo voljeli, što je nekako nastojanje dalje, time ću završiti, jeste da uz sve te inicijative na različitim drugim crkvenim razinama što je moguće više baš pastoral braka i obitelji zaživi na župnoj razini. Tako da župa kao temeljna jedinica i nositelj cjelokupnog crkvenog djelovanja doista postane mjesto gdje će evo taj pastoral braka i obitelji biti vidljiv. Gospodine Miletić, koliko crkva, koliko društvo zapravo pomaže da jedna obitelj, katolička na primjer ili kršćanska, opstane? Pa evo, ovo je zanimljivo pitanje, jel? Mi kada poželimo voziti auto, onda moramo završiti nekakvu školu za taj auto, idemo na nekakve tečajeve koji traju, traži se, ne znam, polaganje i nekih mjerljivih ispita ili nečega, ili idete u školu, ne znam, i učite sve ove predmete koji se inače uče, a za ove najvažnije, sad mi ćemo se svi složiti ovdje u konsenzusu da je recimo obitelj stožer društva, jel? Za te uloge zapravo jedini tko se ozbiljno u Hrvatskoj bavi za pripravu je katolička crkva i druge vjerske zajednice unutar svojih, jel, redovitih pastoralnih aktivnosti, ne? Zašto je to jako važno? Mi imamo mlade bračne parove, često slušamo, ne znam, da oni ulaze u brak nepripremljeni, da s dolaskom prvog djeteta i svih onih stresova, neispavanosti, ne znam, promjene života, promjene čitavog niza navika, da se zapravo suočavaju sa brojnim stresovima i sa brojnim izazovima gdje onda pucaju često ti... Ili možda međusobno... i prelako odustaju. Onda, tako je, i onda sad s tim teškoćama zapravo se suočavaju često sami, bez podrške. S druge strane, imate čitav niz institucija koje su osmišljene i koje ćemo slušati kad gledamo izvješća, recimo bilo da je vlada ili nekog ministarstva, kako postoje centri za ovo i centri za ono, a zapravo udaljeni i distancirani potpuno, a ja bih rekao ovako, amputirani zapravo od tih istih obitelji koje ne dopiru do njih, zapravo su socijalno isključene u tom
tom pogledu. Znači, jedan jako mali broj možda ljudi koristi nekakve usluge koje su za to osmišljene. U tome vidimo da ta obiteljska politika, koju zapravo kao takvu mi nemamo u Hrvatskoj, to je isto važno istaknuti, imamo različite druge nazive za neke politike koje su usmjerene obiteljima. Najčešće su nekakve negativne konotacije, da li je to, ne znam, o nasilju, o ne znam nečemu vezano uz obitelj. Ali ovo što bih ja apostrofirao, znači taj pristup mladom čovjeku, pristup mladim bračnim parovima, osobito kad su djeca mala, bebe i do, ne znam, druge, treće godine života, kada je ta obitelj u mobilnosti ograničena, jer ona nigdje zapravo se ne osjeća u potpunosti dobrodošla. Jel, kad dijete plače, ono smeta i na misiji i, ne znam, u nekom drugom prostoru. S druge strane, roditelji teško se i odlučuju nekuda ići zato što je to komplicirano na neki način. Jel, to je brojne predpripreme su potrebne, ne znam, organizacijski se posložiti. Tako da u tom pogledu mislim da dosta u Hrvatskoj treba više toga napraviti. Više se približiti obiteljima, pružiti još više, ali kvalitetnih onih stvarnih koje će zaživjeti, jel, servisa u lokalnoj zajednici. Ali da nije kada to problem se... samo sa obiteljima. Profesor Grbac, evo, kolega je spomenuo odustajanje. Nekako smo danas u svakom problemu postali prekomotni, pa od svega olako nekako odustajemo. Znate, nemamo više ni tolerancije jedni za druga. Pa da, gledajte, ovaj danas, današnji dan i ovaj susret, taj hipodrom, ja tu ne očekujem sad neke posebne konkretne poruke, mjere konkretne za, mjere, ali ono što je bitno, i ja mislim da je to ključno, a to je mora netko biti ovdje koji će toj obitelji Hrvatskoj uliti svijest da bude ponosna. Što je obitelj, katolička obitelj, hrvatska katolička obitelj. Toga nema. Ko će to toj obitelji... Mi se zaista ovdje suočavamo, što sam ja već više puta rekao, sa jednom svojevrsnom prešutnom diskriminacijom većine. Mi smo čuli da sociološki podaci govore kako obitelj visoko kotira, kako brak visoko kotira. Ajmo sad čitati komentare u razno raznim medijima, ajmo sad gledati na razini nekog društvenog mnijenja, pa čak i na razini zakonodavstva. Da li to sve poštiva te sociološke podatke? Očito ne. Prema tome, koliko god mi govorili o važnosti obitelji ovako teoretski, to se u praksi ne dešava, bez obzira kakvi zakoni bili. Treba nam jedan čovjek, jedan autoritet, jedan, ja bih rekao, netko u koga ljudi vjeruju, koji će reći toj hrvatskoj obitelji, pa imaš pravo, trebaš biti ponosan što si hrvatska katolička obitelj i što imaš više vjere u život, više djece, kako hoću reći, imaš pravo biti ponosnija. To neko mora izreći. I ja mislim da su te brojne obitelji danas na hipodromu tu da čuju to od pape i da će one otići kući sa jednom pomalo sviješću. Dobro je da smo mi takvi, da smo mi hrvatska katolička obitelj. Nije svejedno da li smo mi prava obitelj ili živimo, ne znamo svakojake vezama, kako nam se želi nametnuti da je to sve isto. Jer nije isto, zna se što je obitelj i to će papa danas izreći sigurno na hipodromu i ja mislim da ćemo imati barem jednu kritičnu masu obitelji više koja će biti, eto, sretna i ponosna što je takva kakva jeste. Profesore Đinić, katolička crkva još uvijek smatra da su upravo elementi patrijarhalne obitelji oni koji trebaju biti model, a 90% obitelji danas ne odgovara tom modelu. Kako to komentirate? Ne bih se baš složio s tim da katolička crkva smatra da onaj patrijarhalni strogi model treba biti neki elementi uzor. Da. Neki elementi, da. Pa gledajte, to je ovaj, svakako crkva isto zagovara taj, recimo tako, novi partnerski model, jer tako, gdje, kažem, kroz nekakve dokumente je i blagopokojni papa Ivan Pavao II. Pokazao dostojanstvo žene, dakle, da žena ne treba biti nekakva počinjena u obitelji, nego treba razvijati taj partnerski model. Ali ono što i ovaj današnji papa često naglašava i naglašava je u svojim govorima pa i u svojoj nastupnoj enciklici jeste ta nekakva opasnost libertinizma, o čemu je sada i kolega Josip malo govorio, a to je to pomalo i krivo shvaćanje slobode, gdje se zapravo sloboda smatra nečim što je vrlo autonomno, što
gdje ja sam zapravo diktiram parametre svoje slobode, a zapravo papa kaže da sloboda treba uvijek biti nešto što se ravna prema mjeri istine i prema mjeri dobra. I on i u tom smislu potiče i današnje obitelji da zapravo treba stajati i iza svojega da, sad smo malo prije govorili, jel tako, kako ljudi ponekad često i odustaju, iza onoga svojega da koje se jedno drugome kažu na početku svojega bračnoga života i da zapravo krivo bi bila shvaćena sloboda u kojem ljudi zanemaruju svoj brak, zanemaruju svoju obitelj, zanemaruju svoju djecu, ponekad, evo, žudeći za tom svojom vlastitom slobodom koju krivo shvaćaju i onda zapravo umjesto slobode zapadaju u nekako ropstvo iz kojeg se kasnije, kaže papa, teško zapravo izvući. Crkva zagovara partnerski brak, crkva zagovara brak koji će njegovati temeljne vrijednosti, kako je na početku kolega Grbac rekao, koje su ne samo kršćanske, nego su usađene u ljudskoj naravi, a to je da je brak nešto što podrazumijeva jednost, što podrazumijeva postojanost. I to je ono što će crkva, u čemu će crkva zapravo uvijek ostati dosljedna, jer to predstavlja i identitet zapravo crkve kao jedne vjerske zajednice. Gospodo, hvala vam za sada. Mi smo s Nikom cijelo vrijeme bili na hipodromu. Sad ćemo i mikrofone predati našim kolegama Neni Kužini i pateru Sliškoviću. Naime, za koji trenutak papa bi trebao u papamobilu ući na hipodrom. Neno, dobro ti jutro. Čujemo li se? Dobro vam jutro. Dobro jutro sa zagrebačkog hipodrama. Ovdje su stvarno ljudi od rana jutra. Evo za koji trenutak stvarno, kako si Jozo kazao, papa će doći na hipodrom gdje su već svi spremni i svi ga željno očekuju. Nema sumnje da će ga razdragano mnoštvo stvarno pozdraviti kao Kristova namjesnika na zemlji. Ovdje je vrhunac papina dvodnevna boravka u hrvatskom glavnom gradu, a preko njega u cijeloj domovini. Povod je važan, prvi nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji. Kolikima su od vas svježe uspomene na najveću misu u povijesti hrvatskoga naroda, koji je upravo na ovom prostoru u rujnu 1994. dok nam je domovina krvarila, predvodio danas blaženi Ivan Pavao II. Dolazak Svetog Oca u neku zemlju, državu, uvijek je izazov za vjernike kršćane, ali i one koji s nama ne dijele istu vjeru. Dok dočekujemo papu Benedikta XVI. Na zagrebačkom hipodromu, dobro je se sjetiti kako su Petrovi nasljednici u nekoliko navrata već boravili među Hrvatima. S pouzdanjem znamo da je Benedikt XVI. Četvrti papa koji je posjetio našu domovinu. Dvojica od njih bili su primorani vremenskim prilikama, a druga dvojica došli su među Hrvate kako bi odgovorili na potrebe vremena. Ploveći Jadranom, papa Aleksandar III. Je 1177. godine zbog nevremena pristao na otoke Palagružu i Vis, a zatim 3. ožujka doplovio u Zadar. Kardinal iz papine pratnje ovako je opisao taj dolazak. Budući da još nikada ni jedan rimski biskup nije ušao u sam grad, zbog neuobičajenoga dolaska istog pape, nastala je među svećenstvom i pukom samoga mjesta opća radost i neopisivo veselje oni koji su hvalili i slavili gospodina, koji je po svome sluzi Aleksandru, nasljedniku svetoga Petra, udostojao se blagosloviti Zadarsku crkvu. Stoga, pošto su mu po rimskom običaju pripravili bijeloga konja, u povorci su ga uz gromko pjevanje lauda i kantika na svome hrvatskom jeziku vodili središtem grada do veće crkve blažene Anastazije. A nakon 4 dana napustio je Zadar i prolazeći pokraj hrvatskih otoka i skromnih istarskih primorskih gradova, sretno ploveći s najvećim veseljem, uz Božju pomoć otplovio. Evo vidimo na zagrebačkom hipodromu razdragano hrvatsko mnoštvo koje pjeva svoje hrvatske pjesme i dočekuje Petra naših dana. Još jedan neplanirani posjet hrvatskim krajevima dogodio se početkom 19. stoljeća.
nakon što je izabran za papu pod imenom Pio VII u Veneciji, papa je zaplovio prema Rimu, a zbog olujna nevremena na dva se dana sklonio u Istarskoj uvali na ušću rijeke Mirne. I taj spomen zabilježen je na arhitravu crkve svetoga Martina u Travu, gdje je napisano: njegova svetost, vrhovni svećenik, bio je u ovoj luci 13. i 14. lipnja 1800. godine. Većini je još u živom sjećanju posjeti pape Ivana Pavla II. Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Danas, u ovom svečanom ozračju glavnog hrvatskog grada, kruna je posjeta pape Benedikta XVI. Evo, papa ulazi na prostor samoga hipodroma. Slušali smo proteklih dana i mjeseci radi čega papa dolazi. Župnici i biskupi odgovarali su: dolazi nas učvrstiti u vjeri. Pitanje je samo kakvu će vjeru naći da bi učvrstio. Sudeći po ovome što vidimo na zagrebačkom hipodromu, velika je vjera hrvatskoga puka koji sa zadovoljstvom dočekuje poglavara svoje crkve. Velika je gesta biti danas na zagrebačkom hipodromu, doći na misu s papom, podočastiti kao obitelj uz napor i odricanje, uz želju da se bude tamo gdje smo pozvani da nas Sveti Otac blagoslovi. Osobito je milosni trenutak za svakoga vjernika. Podsjetimo, papa Benedikt XVI. U prigodi 5. svjetskog susreta obitelji u Valenciji rekao je kako ni jedan narod, ako želi dati društvu uistinu čovječno lice, ne može zanemariti dragocjenost obitelji utemeljene na ženidbi. Ženidbeni savez, kojim muška i ženska osoba međusobno uspostavljaju zajednicu svega života po svojoj narovi usmjerenu k dobru obitelji, ženidbenih drugova, te krađanju i odgajanju potomstva, temelje obitelji, baština i opće dobro čovječanstva. Stoga crkva ne može prekinuti s navještajem da su, sukladno Božjim naumima, brak i obitelj nezamjenjivi i da ne dozvoljavaju nikakvu alternativu. Kršćanska obitelj danas više no ikad ima plemenito i nezaobilazno poslanje, a to je prenošenje vjere, što podrazumijeva posvećenost Isusu Kristu, umrlom i uskrstom, kao i uključenost u zajednicu crkve. Susreta obitelji 2007. u Madridu, Benedikt XVI. Pozvao je da iskuse ljubavlju ispunjenu prisutnost gospodinovu u svojim životima. Kršćanske obitelji potaknuo da, nadahnjujući se na Kristovoj ljubavi prema ljudima, pred svijetom posvjedoče ljepotu ljudske naravi, braka i obitelji. Ona, utemeljena na nerazdvojnom zajedništvu muškarca i žene, predstavlja povlašteni prostor u kojem ljudski život nalazi sklonište i zaštitu od svog začetka pa do prirodnog kraja. Stoga roditelji imaju temeljno pravo i dužnost odgajati svoju djecu u vjeri i u vrednotama koje daju dostojanstvo ljudskom postojanju. Isplati se, poručio je Petar naših dana, raditi u korist obitelji i braka, jer se isplati raditi u korist ljudskoga bića, toga najdragocijenijeg Božjeg stvorenja. U hipodromu su razdragani vjernici iz svih biskupija u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Tu su Hrvati iz Gradišća, slovenski vjernici, vjernici iz Italije, Srbije, Makedonije,
vjerojatno nema kraja iz kojeg nekog nema ovdje na zagrebačkom hipodromu, pa neka nam oproste oni koje možda nećemo spomenuti. Od samoga dolaska na današnje prostore Lijepe naše, pape su Hrvatima tražili i nalazili vjernike spremne živjeti u duhu Evanđelja, promicati kršćanske vrednote u evropskom i svjetskom okružju. Ne iznenađuje stoga da je posjet Benedikta XVI. Upravo u znaku obitelji. Obitelj je diljem svijeta u sve većoj krizi. Želeći Hrvate potaknuti na odgovoran i vjernički pristup ljepoti obiteljskog života, Papa od nas očekuje da budemo primjer obitelji europskih naroda u čije članstvo uskoro ulazimo. Jučer je u zračnoj luci, dolazeći u Hrvatsku, naglasio da u ovom važnom trenutku 20. obljetnice neovisnosti i pred sami ulazak u Europsku uniju svojom tradicijom pridonosimo duhovnim i moralnim vrijednostima staroga kontinenta, kako bi upravo hrvatske katoličke obitelji bile promicatelji vrijednosti obiteljskog života i općega dobra. U emisiji Susret u dijalogu Hrvatskog radija, govoreći o izazovima vremena, kardinal Bozanić istaknuo je kako je nacionalni hrvatski ponos oslabljen, i to usred različitih pritisaka, ne samo izvana, nego i zbog određenih pritisaka iznutra, gdje se omalovažavaju naše vrednote i specifičnosti. Mi se ne smijemo olako prodavati i nikako se ne smijemo predati. S druge strane, nastavio je kardinal Bozanić, trebamo se oslobađati od gotovo podaničkog mentaliteta koji se unosi u naš narod. Ova dva dana poticaj su da snažnije posvijestimo uporišne točke svoga života i djelovanja, da učvrstimo svoju odgovornost za vjeru i kršćansku baštinu, te da pozornije osluškujemo nova nadahnuća u novim životnim okolnostima.
Liturgijsko pjevanje prati Združeni zbor zagrebačkih župa kojim ravnaju profesorica Maruša Bartolić i maestro Miroslav Martinjak. Svojom raspjevanošću prikazat će dio bogatstva naše glazbene baštine stvarane u krilu crkve i oblikovane stoljetnom kršćanskom vjerom i pobožnošću kako bi nas sve potaknuli na istinsko poniranje u otajstvo vjere koje danas u zajedništvu s glavom crkve radosno slavimo. Papa je svjestan da u vrijeme sve manje poštuje obitelj, da je u svijetu na djelu vladavina relativizma koji sve, a nada sve vrednote, želi proglasiti nedefiniranim i da donosioci odluka u društvu vrlo često, umjesto da štite i pomažu, institucionalnim okvirima dovode u pitanje sam temelj ljudske zajednice. Apostolski pohod, primijetio je zagrebački nadbiskup, izniman je za Hrvatsku u ovim vremenima raznih pritisaka i pomutnje, kada smo izloženi napasti zamagljenja istinske nade te obiteljskoga i nacionalnog zajedništva. Ovo je, dodao je kardinal Bozanić, vrijeme raznih provokacija, ali i Hrvatska je stanovita provokacija Europi, kada se zanima za svoje mjesto u evropskoj zbilji. Stoga, unatoč svim poteškoćama, pa i protivljenjima, pohod pape Benedikta XVI. Zasigurno je događaj koji donosi blagoslov i crkvi i hrvatskom narodu. Povezanosti pape Ratzingera i Hrvata, kako je to u magazinu Glasa koncila Prilika napisao urednik Branimir Stanić, bilo je nasljedovanje kardinala Franje Šepera u najvažnijemu svjetskom teološkom središtu, kongregaciji za nauk vjere, te posjeti Hrvatskoj koji su izrasli na tim temeljima. Poštovanje prema svojemu prethodniku, kardinal Ratzinger, pokazao je došavši u Zagreb na njegov pokop u siječnju 82. te na 20. obljetnicu smrti, povodom koje je organiziran međunarodni simpozij u Zagrebu i Rimu 2001. Kardinal Ratzinger nije bio samo suradnik hrvatske teološke elite. Što više, hrvatski su vjernici mogli izravno osjetiti njegovu pastoralnu i pastirsku skrb.
Hrvatski vjernici morali su se osjetiti povlaštenima kad im je u samom središtu Minhena nadbiskupija, koji je na čelu bio kardinal Ratzinger, kupila kuću, pastoralni dom, koji je i danas kulturno i vjersko središte minhenskih Hrvata. I oni su danas ovdje, ne samo u znak zahvalnosti, nego u znak vjere. Iste godine, kad je papa Ivan Pavao II. Beatificirao Alojzija Stepinca, 98. kardinal Ratzinger služio je misu povodom Stepinčeva na 38. godišnjicu njegove smrti u papinskom zavodu Svetog Jeronima. Predstojnik kongregacije za nauk vjere tada je održao zasigurno jednu od najglasovitijih propovjedi o mučeniku Stepincu, u kojoj je u neimenovanu Hrvatu iz Danteove božanske komedije, koji promatra Kristovo lice na Veronikinu rupcu, prepoznao upravo kardinala Stepinca. Nazvao ga je i Božim odvjetnikom, koji se u ime savjesti suprotstavio vladajućoj gomili. Papa ovime završava prolazak među hodočasničko mnoštvo i počiće u sakristiju da bi za nekoliko minuta počela sveta misa, velika sveta misa na Zagrebačkom hipodromu, koju će upravo predvoditi Sveti Otac zajedno s kardinalima, nadbiskupima, biskupima, svećenstvom i uz radosno sudjelovanje svega puka. Papa Benedikt XVI. Objašnjavao je da je kršćanska vjera već odavno formulirala položaj religije i ona nudi u Kristu jedino zbiljsko spasenje čovjeka. On poznaje Europu, jednom je rekao, vrati se sebi, budi svoja, otkri svoje izvore,
oživi svoje korijene. Podsjeća u netom izašloj publikaciji Pape i Hrvati od davnina do danas Osjećanin Petar Živković, nastavljajući da je Jozef Ratzinger crkveni teolog kojemu je Europa bliska. Što više, smatra da je povijesna uloga kršćanske vjere u tome što je dala duhovni život Europi. To je bio veličanstveni prizor. Ali lijepo vas molimo, budite pažljivi jedni prema drugima. Molim vas, siđite sa svih stupova na koje ste se popeli. Pazite na ograde, pazite jedni na druge. Raspoložimo se kako bismo dostojno sudjelovali u ovom eukaristijskom slavu. Hipodrom još nije pun i kako smo mogli vidjeti, narod još kreće prema hipodromu. Vjerojatno je razlog tomu i ovo sunce, jer poslije svake kiše ipak sunce zasija. Inače, kruna rane povezanosti pape Ratzingera i Hrvata bilo je nasljedovanje kardinala Šepera u najvažnijemu svjetskom teološkom središtu, Kongregaciji za nauk vjere, te njegovi posjeti Hrvatskoj koji su izrasli na tim temeljima. Kardinal Franjo Šeper naslijedio je na čelu Zagrebačke nadbiskupije blaženoga Alojzija Stepinca, a on je Hrvat koji je obnašao jednu od najvažnijih službi unutar Vatikana, te je bio pročelnik Kongregacije za nauk vjere prije kardinala Ratzingera. Na čelu Zagrebačke crkve, kao koadjutor u tamničenom nadbiskupu Stepincu, nalazio se od 1954. godine. Nadbiskupom je postao 1960. i ostao do kolovoza 69. Kardinalom je imenovan 1965. a 3 godine kasnije došao je na čelo kongregacije koju je vodio do studenoga 1981. godine. Umro je idućeg mjeseca i pokopan je u Zagrebačkoj prvostolnici, a na službi u Rimu naslijedio ga je sadašnji papa. Model odnosa pape, Nijemca i Hrvata utemeljen je na teološkoj, pastoralnoj i političkoj razini i zadržao se i nakon njegova izbora za papu. Proglašena je jedna metropolija što je došlo s uzdignućem Đakovačko-srijemske biskupije u Đakovačko-osječku nadbiskupiju, te dvije nove biskupije Sisačke i Bjelovarsko-križevačke. 5 hrvatskih svećenika imenovani su biskupima: dr. Ivan Šaško, Nikola Kekić, dr. Vjekoslav Huzjak, monsignor Mijo Gorski i Mate Uzinić. A nadbiskupom i apostolskim nuncijem imenovan je monsignor Petar Rajić. Varaždinskim biskupom imenovan je monsignor Josip Mrzljak. Prvim biskupom obnovljene Sisačke biskupije monsignor dr. Vlado Košić. Zagrebačkim pomoćnim biskupom monsignor Mijo Gorski, a zadarskim nadbiskupom monsignor dr. Želimir Puljić. Raspoložimo se da danas možemo poslušati Petra naših dana. Otvorimo se poticaju duha. Saberimo se.
jednom prostoru koji su osmislili supružnici arhitekti Sokol Grk, koja je doktorirala na liturgijskim prostorima 20. stoljeća, iščitavaju se dvije ruke, pri čemu jedna zakriljuje i štiti izvorište vječnoga života, oltar koji je božansko ljudsko susretište u Kristu, njegovu križu i uskrsnuću, a druga nadkriljuje prostor i odražava snagu pneumatološke simbolike i prisutnosti Božjega duha u crkvi, predvođenoj Petrovim nasljednikom. Na ovom se prostoru sažima i povijest crkve u Hrvata i molitva za ono zajedništvo koje se ne gradi na zemaljskim, nego na nebeskim vrijednostima. Po njima postajemo vjerodostojnim svjedocima u vremenu koje nam je Bog darovao. Na prostoru slavlja je i lik Majke Božje Bistričke, čije svetište čuva živi spomen na mnoge uslišane molitve vjernoga puka, koji se utječe zagovoru nebeske crkve, kao i spomen na značajne događaje iz novije povijesti crkve u Hrvata. U podnožju prostora je 12 svjetnih cjelina, brojem govore o cjelovitosti i zajedništvu koje ne izostavlja nikoga, potičući nas na otvorenost svima koji još uvijek ne pronalaze mjesto u Kristovoj crkvi. Bjelina govori o rasvjetalosti dara od ozgor. Crkva je mjesto na kojemu cvjeta Duh Sveti. Program je započeo već u 3 sata ujutro i bio je podijeljen na službu svjetla, molitvu krunice i poetsko-glazbeni recital. Završni dio programa simbolički vezan je bio uz 6 temeljnih kreposti bračnoga i obiteljskog života. Ljubav, suosjećanje, vjernost, radost, opraštanje i strpljivost. Apostolski pohod pape Benedikta XVI. Hrvatskoj osmišljavan je, pripreman i iščekivan pod geslom Zajedno u Kristu.